naslutio bi i prepoznao da ga je pisala ženska ruka, ispisanog rukopisa. Dakle, vješta versifikatorica, obrazovana, ali i pobožna, govorljiva i razgovorljiva, energična, koliko i osjetljiva, empatična osoba koja ima dušu istetoviranom mnoštvom životnih otisaka, ali koja uprkos svemu i dalje u svijet među ljude ne zna drugačije nego osmijesima i dobrotom. Prepoznao bih i da je to rukopis Rašide Muhić, pjesnikinje, produhovljene ličnosti koja svoja osjetljiva čula u zadnjim godinama sve češće okreće ka nebesima, ka univerzumu. Njena rečenica je kratka, odsječna, jasna, čista i brzo grgoljiva, kao bistar planinski potok koji zaigran jedva čeka da izžubori svoju priču, da iskaže svoje divljenje i ushićenje životu i da se zahvalno stopi sa svojom rijekom. A sve ovo govorim zato što sam prije ove knjige uredio također jednu knjigu koja nije roman, ali je knjiga o jednom specifičnom odnosu prema životu, jedna filozofska rasprava same sa sobom i naše su misli, naše molitve, tako se zove ta knjiga. I isto ga sam mogao prepoznati da je to taj rukopis. Uređujući njenu knjigu Vaše su misli, vaše molitve, prethodno objavljen u našoj izdavačkoj kući, upoznao sam ovu samosvojnu autoricu izvan njene poetike u svjetlu čitačice ljudskih duša, emotivnu i mudru, suosjećajnu i pronisljivu, brižnu i duboko humanu. Poslije te knjige, prepune životnog iskustva, jednostavnih, ali primjenjivih i djelotvornih psiholoških recepata za preživljavanje i prevazilaženje najtežih oblika ljudskih strahova, briga, otuđenja, duševne boli i nesnalaženja u vremenu moderne svakodnevice, koje je podijelila svojim čitateljima, osjećao sam da bi sljedeći Rašidin rukopis mogao biti upravo roman. Priča o ljudima koje svakodnevno susreće, promatra, analizira, radi s njima i pokušava ih saslušati, razumjeti i pomoći im. U osnovi je iskrena, ljubavna, romantična priča, naravno, kakve bivaju priče u manjim čašijama udaljene od velikih centara, ali ona je, koliko god lijepa, zavodljiva i uzbudljiva, autorici poslužila samo kao potka da ispriča mnogo širu i dublju priču, priču o životu, o smislu i besmislu, o visokim dometima, zamršenim putevima i univerzalnim vrijednostima ljudskog duha. Pričajući ovu priču, autorica će nas, kao na uzbudljivom putovanju, provesti kroz mnoštvo različitih situacija, navesti na razmišljanje, suočiti sa zagonetkama na koje još nisu pronađeni pouzdani odgovori, rasprostrti pred nas obilje primjera iz svakodnevnog života, sve da bi svojom jednostavnom, svakom od nas razumljivom filozofijom uvjerljivo dokazala i naučila nas da je izvorna priroda svakog čovjeka božanska, čista i puna ljubavi.